U odnosu na prošle bull markete, danas je na marketu znatno više kriptovaluta i teško je odabrati takozvane winere, ali ono što sam naučio kroz prethodne bull i bear markete je da najbolje prolaze novi tokeni koji su tek listani na mjenjačnice i koji uđu u hype. Tako da danas, nakon nekoliko tjedana, radim update za projekt FETI. O ovom projektu pričali smo već i vjerujem da bi upravo ovaj projekt mogao napraviti i do X50 ako market cijeli bude u dobroj fazi. Već su sakupili više od 3 miliona dolara u 5 tjedana, cijena po tokenu je 0.021 dolar, a pre-sale je krenuo prema početnoj cijeni od 0.016 dolara. Završna cijena biti će 0.03 dolara, tako da je možda i dalje dobro vrijeme za kupnju. Ono što se kod ovog projekta razlikuje od raznih drugih pre-sale-ova je da ovdje, ovisno o tome u kojoj ste fazi kupili tokene, ovisi i period otključavanja, jer je projekt pažljivo isplaniran kako bi njegova cijena nakon launcha rasla i kako ne bi bilo onog naglog pritiska prodaje. Tako da oni ljudi koji su kupili među prvima po najnižoj cijeni imaju dulji period otključavanja od ljudi koji će kupiti po većoj cijeni. Još jedna stvar oko ovog projekta koja ga dijeli od drugih sličnih projekata je što ovaj projekt iza sebe ima profesionalni tim, imaju development studio, VC investment, dogovorena su i listanja na 4, tier 1, CX mjenjačnice kada token izađe i sve to daje veliku dozu ozbiljnosti za ovaj projekt. No da ne duljim, krećemo sa uvodom i idemo dublje zaviriti u njihov cijeli ekosistem i potencijal FETI tokena. Vi ste na YouTube kanalu Svijet Kripta, ako još uvijek niste, obavezno se preplatite na ovaj kanal i nemojte zaboraviti baciti jedan like u znak podrške. Također budite slobodni komentirati što vi mislite o FETI projektu. Kao što sam već više puta naglašavao, najvažnija stvar za svaki projekt je hype, bez obzira na to što projekt radi, ako ljudi o njemu ne pričaju, ako se ne reklamira, teško da će imati jak rast cijene. Upravo FETI projekt je u posljednjih nekoliko tjedana znatno narastao na Twitteru, vidimo da trenutno imaju 43.000 followera i možemo vidjeti da kontent koji rade je na razini. Razlog tome je što rade sa Moon 5 Labs, koji je jedan od studija koji radi na njima, a također ovaj studio je radio i na Space Catch projektu na kojem su mnogi od nas napravili velike X-eve. Također, dio ovog projekta je i Klaviyo X, jedan od najvećih europskih development studija, a i cijeli tim projekta je kompletno transparentan i potvrđen od Certika, koji je ujedno i jedna od glavnih tvrtki koja radi audit. Tako da možemo vidjeti da imaju KFC Gold Verified ovdje kod njih. No dobro, da sad ne duljimo oko raznih stvari koje sam već spomenuo u prethodnom videu, ukratko ćemo proći neke od stvari koje su se dogodile od tada. Tako da, ako vas zanima i detaljnije o ovom projektu, obavezno pogledajte i prethodni video na mom kanalu. Prva stvar je da je FETI prikupio preko 3 milijuna dolara i prodao sve dosadašnje faze pre-sale-a. Druga stvar koja je ujedno i jako velika je da je osigurao svoje prvo VC ulaganje i već je najavio dva nova. Ovo je došlo od Manx Capitala. Ovaj fond ima svoj portfolio u raznim projektima, a jedan od njih je i projekt Layer Zero, koji je također se pokazao veoma uspješnim, osigurao je X14 od rasta, to jest od listing cijene, a oni su ovaj projekt vjerojatno investirali po cijeni od 25% od listinga i napravili više od X50. Čim projekt tako privlači institucionalne investitore, dobar je pokazatelj rasta, ujedno i ozbiljnosti projekta, jer ovakvi investitori neće ulagati bez veze, već će napraviti detaljnu inspekciju i istražiti i provjeriti sve oko projekta, tako da ovo daje dobru dozu sigurnosti za FETI projekt. Također, novost je i da se FETI udružio sa tvrtkama kao što su BioXroute, Titan Builder i Arbitrum.
Također, veoma zanimljivo, a tijekom nedavnog ocjenjivanja od strane ICO Holder platforme, možemo vidjeti da je Feti dobio i najveću ocjenu od 4.73 od 5, što je također i najveća ocjena za projekt na njihovoj web stranici ove godine. Tako da ovaj ICO holder je bio veoma popularan u prošlom bull marketu, vidimo da je i sada, i jednostavno ovako velika ocjena daje također dobru dozu sigurnosti. Još jedna bitna stvar koju možemo naći u white paperu je da je njihov tim zaposlio 4 nova savjetnika kako bi još više poboljšao razvoj svojeg proizvoda, i tu možemo vidjeti da su neki od njih ne samo da su povezani sa cijelim kriptom i da su ovoga već dosta poznati, oni su i angel investori, Forbes 30 under 30, imaju razne kompanije, no više o tome ćemo pričati i dalje. Ono što bi sada spomenuo prije nego što nastavim sa Fetijem je još jedna veoma zanimljiva stvar, a to da se krajem godine očekuje rate cut i spominje se promjena monetarne politike u 9. mjesecu. To su razne stvari koje bi mogle ubrzati rast ekonomije, uljepšati cijelo stanje ne kriptomarketa nego i dionica i svega. Dolaze i izbori, jednostavno mora se uljepšati sve jer trenutna vlast mora pokazati da je sve bilo dobro ove 4 godine i na taj način glasače okrenuti ka sebe. Tako da izlaz projekta mogao bi biti u pravo vrijeme kad cijelo tržište ide ka gore, a kako to obično biva, kad vlada greed i hype, onda je volumen velik i novi projekti obično krenu ka gore. Naravno, moram reći da ništa na kanalu nije financijski savjet, niti ovaj video, već isključivo zabavan informativan sadržaj, ne nagovor na kupnju, tako da obavezno napravite svoje vlastito istraživanje. Prije nego što nastavim sa videom i daljnjim razgovorom o Feti projektu, želim vas uputiti i da sami posjetite njihovu web stranicu, čiji je link u opisu ovog videa, i napravite svoje detaljno istraživanje. Recimo, možete sad posjetiti web stranicu, malo pogledat, a onda i pogledat daljnji video da vidite da li ste sve uspjeli sami pogledat. Nadalje, idemo sada preći sa nekoliko ključnih partnera koje sam već spomenuo, ali zašto su oni bitni? Oni su bitni upravo zbog FedBot arhitekture. To je jedan od proizvoda koji ima Feti.io, njihov trading bot. Prvi je ovaj o kojem ćemo također pričati, Fedboy, njihov Tamagotchi. No, ajmo krenuti malo sa botom, jer ipak bot predstavlja veoma zanimljivu stvar, pogotovo danas kada svi trguju sa tim botovima. A također možemo vidjeti i da imaju svoj CMC page, što je također veoma zanimljivo, jer token još nije ni lista ni ništa, a već je njihov page na CMC-u javan, tako da vidi se da su dosta ozbiljni. Fedboy i Fedbot. Dva glavna proizvoda. Prvi je Play to Earn Tamagotchi. Tu možemo vidjeti i na njihovom YouTube-u da oni već imaju razne vide o tome kako se igra, a neki od vas možda se sjećaju i ove igrice POU, koji je imao više od 500 milijuna preuzimanja, a Fedboy ne samo da je konkurencija, već nudi opciju zarađivanja coina kroz igranje, što bi naravno moglo privući i razne druge investitore i igrače. Ovdje možemo vidjeti neke od njihovih shortova gdje je detaljno pokazano kako radi igrica, tako da vidimo da nisu prazna obećanja nego proizvod koji već postoji, biti će i prije listanja tokena test to earn igranje igrice, i isto tako imaju trademark, to jest zaštitili su sve ovo što rade, što dodatno pokazuje da su ozbiljni. Samo da vidim gdje mi je to u white paperu. Po meni veoma zanimljivo, jer kada vidimo ovako nešto u odnosu na razne druge projekte gdje su timovi anonimni, gdje vidimo crteže za timove, ne vidimo ljude, ne znamo tko je to, nemaju certik, jednostavno ovdje možemo vidjeti da je sve ozbiljno. Druga stvar, to jest drugi proizvod kod njih je Fedboy. Kao i razni botovi koji postoje,
Ovaj bot moći će raditi razne stvari poput kupnje, prodaje, snipinga, stop loss i slično. Tradanje na dexu je nezgodno jer ne možete stavljati stop loss, sell na nekoj cijeni i slično, to jest na većini dexova, dok putem ovih botova je sve moguće i brzo. I ono najvažnije da ste sigurni da će to uspjeti. Vidimo da će biti dostupni na mobitelima i na web aplikaciji, što je super. Postoji projekt Banana Gun koji je s ovakvim botom nedavno bio lista na Binance, a njihov put je krenuo sa samo 2 ceksa i izašli su u početku na BitGet i BingX. Ovaj projekt je skočio već na ta 2 ceksa sa $3 na gotovo $90. Naravno, neće vam svi tokeni biti otključani odmah, ali ovisno u kojoj fazi ste investirali, to vam može biti već x2 na investiciju i još holdate više od 90% tokena. Dobra je stvar da će čak 50% profita od bota biti distribuirano holderima FETI tokena konstantno, tako da imate još jedan dodatni razlog da holdate, da holdate ovaj projekt i da holdate tokene, jer na taj način dobivate pasivnu zaradu. No, sada sam puno toga rekao kroz video, pa da rezimiramo zbog čega ja mislim da bi FETI mogao biti dobar i što je to već FETI napravio do sada. FETI, dobar branding, imaju FETBOY, Play to Earn Web3, Tamagotchi igricu, imaju FETBOT, meme coin, snajperski bot, to jest bot ne mora biti za meme coine, može biti za sve. Dobio je najvišu ocjenu od ICO Holder web stranice ove godine 4.73. Prikupio je prvo WC ulaganje od Manx Capitala i već potpisao 2 nova institucionalna ulagača koji će biti uskoro objavljeni. Ima partnerstvo sa Arbitrum Foundation, sa raznim drugim firmama i proizvodima. Skupili su više od $3 milijuna u 5 tjedana. Potpuno imaju certik napravljen, uvršteni će biti na 4 ceksa, dobra tokenomija sa niskom tržišnom kapitalizacijom od samo $991,000, što može garantirati da jako naraste projekt. Podržani su od strane raznih poznatih svjetskih influencera i isto tako imaju potpuno transparentan tim koji je već prošao reviziju od strane certinga, ima Golden KFC. Tim koji stoji iza projekta je Moon 5 Labs, dobro poznat i priznat tim koji je već se dokazao sa raznim drugim projektima. Ovdje možemo vidjeti detaljnu tokenomiju, tako da definitivno bacite oko. A ujedno ovaj coin ima i utility kroz 2 proizvoda, tako da s te strane može biti veoma zanimljiv. Razvija ga profesionalni razvojni studio Klaviyo X iz Europe. Također imaju jako dobru aktivnost na Twitteru, jako dobre vizuale i sve. Potvrdili su svoj zaštitni znak, to jest trademark u više od 100 zemalja i isto tako rade marketing. Po meni veoma zanimljiv projekt koji cilja vrlo visoko. Nadam se da sa ovim transparentnim timom i sa proizvodima mogu biti veoma popularni i vjerujem da bi ovaj projekt mogao napraviti zanimljive stvari. Ono što bi još jednom htio spomenuti je to otključavanje. Morate biti svjesni da ako ulažete u ovaj projekt, nećete odmah kada token bude izašao na mjenjačnici imati sve tokene, već će vam biti otključan manji postotak, te će se kasnije linearno to otključavati kroz periode. To je dobro za rast cijene, to jest da nema onog naglog sell pressure kad izađu na mjenjačnici i da bi ovi ljudi koji su kupili po maloj cijeni odmah prodali na X2, već oni imaju najviše zaključavanje i najmanje tokena dobivaju odmah, a što više vrijeme odmiče prema završnoj cijeni, to će otključavanje biti kratkotrajnije i imat ćete odmah na početku više tokena. Svakako, u opisu videa nalazi se link za njihovu web stranicu. Ako želite kupiti, sada je možda pravo vrijeme, tamo na sredini presela, pa imate dobru srednju cijenu i nemate toliko dugo čekanje za otključavanje. Po meni dobro vrijeme za kupnju. Kupiti možete sa Ethereumom, USDT-om, Vizom, Arbitrumom, USDC na Arbitrumu i BNB. Tako da posjetite u opisu link za njihovu web stranicu, napravite vlastito istraživanje. Ako još uvijek niste, pretplatite se na kanal i vidimo se u novom videu sutra ponovno.